Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati recept za vrlo ukusan karamel sladoled sa samo 2 sastojka. Najjednostavniji, a najukusniji sladoled. Pripremi se za samo 5 minuta. Uvjerite se sami i napravite na ovaj način. Za pripremu ovog sladoleda potrebno vam je samo 500 g karamel kreme za 3 leće za kolače i 1 litar mlijeka. Pratite u nastavku postupak pripreme. Ovdje smo pripremili gotovi karamel. U posudu dodati cijeli sadržaj karamela. Gotovi karamel je već sladak i veoma ukusan. Nakon što se pomiješa sa 1 litrom mlijeka, bit će dovoljno slatka smjesa. Postepeno dodavati dio mlijeka i miješati žicom. Lagano miješati da se sve sjedini. Ponovo dodati dio mlijeka i promiješati. To radimo postepeno jer će se lakše smjesa umutiti. Smjesa izgleda već jednaka, dodamo i ostatak mlijeka. Umutiti i smjesa nam je spremna. Smjesa za karamel sladoled je spremna. Ostalo još prebaciti u posudice i staviti na hlađenje u zamrzivač. Dobili smo oko 1 litar tečnosti, to jest sladoleda. Sladoled stavljamo na hlađenje u zamrzivač 6 do 8 sati. Nakon 3 do 4 sata smjesu štapnim mikserom promiješati. Nakon 7 sati hlađenja u zamrzivaču, sladoled ćemo poslužiti. Veoma je ukusan, nadam se da će vam se ovaj recept dopasti jer je praktičan i jednostavan. Do sljedećeg videa šaljemo vam puno pozdrava i želimo sve najbolje. Ne zaboravite komentarisati i pretplatiti se na kanal. Možete recept podijeliti sa prijateljima.